Budući je javnost Kutine izuzetno zainteresirana za budućnost Petrokemije, pale su i teške riječi vezano uz prodaju. Jedni govore o ulasku strateškog partnera, drugi o tome da se Petrokemija ne mora prodavati itd. Mediji su puni napisa, međutim nitko od dužnosnika do sada nije otvoreno rekao što se zapravo događa, prije svega radi građana Kutina i samih djelatnika Petrokemije koje to zapravo najviše zanima. Zbog toga razgovaramo za Kutine News sa zamjenikom županice Marine Lovrić iz redova HNS-a, gospodinom Nekvapilom. Što zapravo se dogodilo, odnosno što se događa od telefonske sjednice vlade prije nekoliko dana do danas? Dakle, ništa se ne događa što nije predvidivo i što nije na neki način i bilo nagovješteno svih ovih mjeseci, zadnjih pola godine, čak i zadnjih godinu dana. Dakle, poslovanje Petrokemije koje je u zadnjih 10 godina posluje sa jednim laganim padom, došlo je do granica kada više poslovanje nije održivo i dešava se situacija da se vatrogasnim mjerama spašava likvidnost Petrokemije. Momentalno je u tijeku dokapitalizacija Petrokemije gdje država i dva fonda kao glavni dioničari dokapitaliziravaju Petrokemiju u visini do nekih 170 milijuna kuna da bi Petrokemija mogla biti likvidna, da bi mogla kao kratkom infuzijom da preživi do ulaska strateškog partnera u tvrtku. Riječnikom laika, je li to dobro što se događa ili ne tako dobro? Riječnikom laika, to je jedini mogući scenarij da bi Petrokemija ostala, da bi Petrokemija i dalje radila idućih godina i da bi Petrokemija postala na kraju i profitabilna. Ono što smo čitali u medijima, napose u dnevnom tisku i nekim portalima, je da je sklopljen prešutni dogovor, odnosno nekakav dogovor između predstavnika radnika sindikata EKN-a kao način sindikata u Petrokemiji, uprave i vlade, je li postoje neka saznanja o tome? Saznanja o tome postoje, kao što ste rekli, prešutno, ali činjenica je jedna da su na kraju i sindikati su shvatili da način model rada i način funkcioniranja Petrokemije je praktički neodrživ u novim uvjetima u EU. Ima li to veze sa standardima EU oko pročistača i svih ostalih investicija koje je Petrokemija dužna, odnosno Republika Hrvatska, u takvu vrstu industrije uložiti do, mislim, 2014. ili koje godine? Točno sada ne znam koja je godina u pitanju, međutim, određen broj sredstava se mora ulagati upravo u to da se postigne nekakav standard ekološki prihvatljiv. Petrokemija spada u tu vrstu industrije koja je osjetljiva po tom pitanju. Pa i da i ne, pošto Petrokemija i u ovim teškim vremenima ona ulaže i ulagala je u razne, da ne kažemo prečistače, nego u modernizaciju postrojenja koji onda na kraju rezultiraju i sa smanjenom emisijom svih štetnih plinova. Dakle, i u ovo vrijeme kada se stvara gubitak, ona ulaže i ona se prilagođava. Jest da ne onim tempom koji bi trebao, ali se prilagođava i rok je produžen do 2017. Međutim, zadnji pola godine lošeg poslovanja i vremenskih i na neki način situacija na tržištu dovodi do toga da je likvidnost strašno pala i Petrokemija jednostavno više nema daha da bi mogla raditi, da bi mogla kupovati sirovine i da bi mogla proizvoditi. Možete li nam kao zamjenik županice, znači čovjek iz naše županije, prokomentirati određen, možda i preveliki oprez lokalnih vlasti prema javnosti? Znači, očekivali smo na neki način da se obrati i neko od naših domaćih političara iz Kutine, međutim, eto, nitko nema za shodno niti za razlog obratiti se javnosti. Jednostavno, evo da kaže ono što se zna trenutno. A jasno da je Petrokemija uvijek bila jedna dobra tema gdje su lokalni političari isto tako i lokalne poene sami sebi, da ne kažem, pribavljali, ali činjenica je jedna, da su svi na neki način ovih 10 godina žmirili i svi su znali da ovako poslovanje na kraju će doći kad tada do točke kada više nije održivo. Dakle, u 10 godina poslovanja samo jedna godina je bila pozitivna
i to je godina kada se godina da prije se nagomilale velike zalihe, pa korištenje tih zaliha i poremećajem na tržištu gnojiva gdje su u godini prije toga bile velike suše i veliki požar u Americi, velike suše u Ukrajini i Rusiji, pa je bila velika veća potreba za hranu, pa je bila veća potražnja za gnojom i u tom jednom takvom momentu gnojiva je poskupjelo i tu je Petrokemija poentirala i stvorila jedan dobitak. Ali to je ekstremni poremećaj koji se ne pojavljuje svake godine. Dakle, 10 godina konstantno Petrokemija je bilježila, 9 godina je bilježila gubitak, a jednu godinu je bila ima samo dobitak. Vrlo kratko. Nakon dokapitalizacije, vi ste upravo čovjek koji je izjavio još prije 2 godine, čini mi se kako je nesporno da će doći do kapitalizacije Petrokemije, odnosno ono što ljudi nazivaju prodajom. To se danas polako i ostvaruje. Je li proizvod koji Petrokemija proizvodi konkurentan na tržištu i može li Petrokemija i hoće li nakon dokapitalizacije, odnosno takozvane prodaje, ostati na tržištu po vašim saznanjima? Apsolutno ovakva tvornica kao što je Petrokemija ima svoje mjesto u Europskoj uniji. Međutim, način poslovanja, način razmišljanja ljudi u Petrokemiji, sindikata i na neki način i države koja je Petrokemiju držala na neki način van svoje žiže interesa, rezultirala je tome da Petrokemija je bila uvijek izvučena iz konteksta po potrebi. Dakle, lokalni političari kada je trebalo da poentiramo, da su rekli ne damo Petrokemiju, nećemo, mi ćemo ovo. Znajući pri tome da to nije istina, da taj tijek ekonomski i ulaska u Europsku uniju, da Petrokemija mora da pređe bolno restrukturiranje, to znači smanjenje radnih mjesta, to znači modernizaciju postrojenja, to znači također prilagođavanje ekološkim standardima Europske unije koji su strašno visoki. Svi su to znali, lokalni političari, ali niko to nije uzeo u obzir, a bili su izbori, znate kad su izbori da onda se pričaju se priče koje pašaju u tom momentu. Par kratkih komentara, recimo skeptici, a dobro, u Hrvatskoj se može reći da građani bilo kojeg grada, pa tako Kutine, imaju pravo biti skeptici, a to nije vezano uz međunarodne događaje, već prije svega privatizaciju koja se dogodila 90. godina, gdje svaki građanin Hrvatske imao prilike vidjeti kako se pljačka radila i što se dogodilo, znači taj skepticizam možda ima osnove ako uzmemo znači za polazište tu privatizaciju 90. godina. Dakle, ona priča koja se provlačila i prije izbora o tome da će doći Rusi kupiti Petrokemiju i onda će se ovdje pretovarati gnojivo. A gledajte, doba Gucića i Kutla i ostalih tajkuna je prošlo. U Europskoj uniji se znaju pravila igre. Također se nova vlada i novi ministar gospodarstva Vrdoljak točno znaju šta treba da se napravi u ovom momentu. Dakle, međunarodni natječaj na jesen, dakle, odabir strateškog partnera, ali ne onoga koji najviše daje, nego onoga koji nudi i jamči nastavak proizvodnje i jamči ostvarenje novih tržišta i zadržavanje pozicije u regiji. To su sve stvari koje nova vlada zna i mislim da neće biti nekakve tajkunizacije ispod stola, jer ipak je sada radimo po pravilima koja su poznata i gdje nema ispod stola. Petrokemija tu ima i jedan bonus, da tako kažemo, a to je kupovina Šibenske luke. Šibenska luka je dobra stvar koja se desila Petrokemiji zbog toga što bez Šibenske luke Petrokemija praktički ne može izvoziti. Znate da je 40% Petrokemije se izvozi u tržišta brodom i ta luka je bila na neki način vlasništvo druge jedne tvrtke koja je bila u stečaju i najbolja solucija bila je da se luka kupi da ne bi mogući konkurenti uzeli tu luku i nama odsjekli izvoz. Jer morate znati da ta luka ima i posebna skladišta prilagođena manipulaciji umjetnim gnojivima, da to nisu obična skladišta i da bi takvu luku Petrokemija ponovo negdje otvorila ili iznajmila je nemoguća situacija. I za kraj, recimo, ono što je najbitnije, mislili smo to postoje pitanje, sami ste se dotakli, potpuno je jasno da kod dokapitalizacije bilo kakve tvrtke ove veličine kao što je Petrokemija, koja na neki način mora se priznati ima i vuče jedno nasljeđe iz doba socijalizma, to je možda preogromna administracija i tako dalje, višak radnika se uglavnom pojavljuje. U Kutini
mnogi građani tvrde, pa čak i oni koji su vezani uz Petrokemiju, da je Petrokemiji problem već 20 godina zapravo previsok broj ljudi zaposlenih u djelatnostima koje nisu izravno vezane uz proizvodnju. Misli se na administrativni sektor, na komercijalu, prodaju itd. Dobro, to su, da ne kažem, napuhane priče i dogme. Dakle, Petrokemija se tokom ovih godina smanjuje i znate da je Petrokemija imala prije rata 4.500 zaposlenih, sad ima oko 2.300 i 20.30. Dakle, ona se konstantno smanjuje, ona se prilagođava, ali ne dovoljno i ne brzo koliko diktiraju surovi zakoni kapitalizma. Dakle, Petrokemija će se na neki način prilagoditi i smanjiti broj radnika, ali ne otpuštanjem, nego prirodnim odljevom. Dakle, dokupom staža, da bi se stvorio jedan optimum radnika koji će onda biti na neki način brojčano kao i ostale tvornice slične kapacitete u regiji, kapacitirane tako da će moći se s njima nositi u sustavu, dakle, jedan kotačić u jednoj mašini jednog malo jačega partnera igrača, kako da će. I za kraj još samo jedno pitanje i vaš komentar. Od onih koji se strahovito boje i u javnosti su apsolutno protiv prodaje Petrokemije, koga to i zbog čega zapravo treba biti strah dokapitalizacije Petrokemije d.d. Kutina? A dobro, možda su beneficije koje su vukli razni ljudi od Petrokemije ovih zadnjih 10 godina toliko velike da će sada biti teško bez njih nastaviti dalje živjeti standard koji imaju, ali činjenica je jedna da svakog na neki način svakog poslovanja takvog tipa dolazi kraj, jer samo efikasne i strogo kontrolirane tvrtke sa radnim mjestima koja su sistematizirana točno onako kao koliko zavređuju ta radna mjesta se može boriti sa konkurencijom koja je, znate, u Europskoj uniji strahovita. Dakle, običan radnik koji obavlja svoj posao negdje u nekom od pogona Petrokemije sa svojih 20-ak, možda i više godina radnog staža, ne bi trebao imati nekakav veliki strah od ovog što se događa. Apsolutno tako. Dakle, u programu restrukturiranja koji je napravila kompanija koja je stručnjak u tom poslu, predviđa se da će Petrokemija sa istekom lošega ugovora po kojem su bile vezane ruke sa vezi cijene plina, da će ona na slobodnom tržištu kupovati plin daleko jeftiniji i povoljniji. Dakle, tu se stvaraju onda i uvjeti da Petrokemija povećava svoju proizvodnju, dakle, da bude efikasni, da količinski povećava svoje proizvodnje, da onda i ljudi u proizvodnji, čak će i biti potreba za kadrom u proizvodnji, zato što Petrokemija u zadnjih nekoliko godina ima odljev radnika, ali se slabo pomlađuje i u stvari prosjek radnika je stariji nego što bi trebao biti. Nama trebaju mladi radnici koji će u starije uhvatiti ono znanje koje imaju stariji i nastaviti dalje. Dakle, Petrokemija će trebati mlađe radne snage, trebat će efikasniju proizvodnju, a samim time stvarajući uvjete koji će strateški partner najvjerojatnije ponuditi i nekome od zainteresiranih kompanija koje se bave energetikom, otvaranje kogeneracije, Kutini se nudi također još jedna da kažem tvornica 300 megavatna elektrana koja u kogeneraciji sa Petrokemijom će također zaposliti, pa tu se predviđa oko 300-400 novih radnika. Dakle, Petrokemija je jedina i idealno mjesto za kogeneraciju ovakvog tipa u Hrvatskoj. I za kraj, ovo vjerojatno ne možete trenutno odgovoriti, ali imate li nekih saznanja kada će se konkretna imena strateških partnera moći očekivati u javnosti? To je jednostavno odgovoriti. Dakle, u ciklusu koji slijedi je na jesen se raspisuje međunarodni natječaj.
Vlada Republike, isključivo Vlada Republike Hrvatske će odlučiti ko će biti taj partner koji ne mora nužno biti i sa cijenom dati najbolju ponudu, ali računajući da će zadržati proizvodnju i da će na kraju i povećati proizvodnju i garantirati opstanak radnih mjesta u Petrokemiji, taj partner će biti izabran, predviđa se negdje u proljeće iduće godine. Hvala lijepo. Molim.